Cijenjeni gledatelji Sport Klub Televizije, poštovanje i lijepan pozdrav. Još jedan podcast, još jedan dan. Danas je jedna specijalna prigoda jer prošlo je točno 30 godina od prve utakmice Hrvatske nogometne reprezentacije igrane 17. listopada 1990. godine u Maksimiru. S nama je protagonist vremena, posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti Darka Dražića, tadašnjeg nogometaša Splitskog Hajduka i sudionika te utakmice. Pa da onda ne okolišamo, idemo početi s tom utakmicom, da nam se malo prisjetiš kako je to izgledalo, kako je došlo do poziva i kako je uopće došlo do te utakmice. Ne znam po koji već put ću ponoviti samog sebe. Znači, nisam se ni jednog momenta dvojio kada mi je došao gospodin Srebrić i kad mi je onako inkognito, ja bih rekao, rekao planove, šta je na stvari, tako dalje, ja se nisam razmišljao. Dao sam pristanak i koliko se mogu sjetiti, ne sjetiti ja, nego gospodin, vaš kolega novinar Kacić, Kacijan mi je rekao da sam ja među prvom trojicom, da mu je to gospodin pokojni Dražen Jerković, znači selektor na toj utakmici, rekao da sam među prvom trojicom koji su se odazvali pozivu za tu utakmicu. I što reći, mislim, evo, jako, ne može se vidjeti, ali evo sad su mi naježene ruke, dlačice su gore. Lijepo se sjetiti svega toga. 30 godina nije mali period, međutim, meni je bilo žao što nisam na 20. godišnjicu mogao doći, jer je isto bilo organizirano, vidim za sad, vjerovatno zbog korone, nije ništa napravljeno što se tiče saveza, da je to ponovo na neki način da se okupimo, mi koji smo na 14, ja bih rekao, veličanstvenih, koji su imali onu stvar, da ne budem toliko vulgaran, da dođu i izađu i odigraju u tim uvjetima kao i su bili, jer još Hrvatska nije bila priznata i tako dalje, da se ne ponavljamo previše. Nešto što se lijepo uvijek prisjetiti. Kada ste došli u Zagreb, izbornik je bio Dražan Jerković. Koliko je bilo treninga, šta ste razgovarali, kako ste se zapravo pripremali za tu utakmicu? Pa, obzirom da sam ja profesionalac, ono što kažu, kako su mene etiketirali davno, da sam ja bio Nijemac prije nego što sam išao u Njemačku, meni je to bila utakmica kao i svaka druga, znači pripremala sama koju si sam se spremaš. Recimo na dan uoči utakmice, odnosno jeli smo Drago Ćelić i ja zajedno sa vozačom Hajduka došli u Zagreb, znači sa automobilom. Noću smo putovali preko Bosne, ne znam nija kuda. Ja sam bio na zadnjem sjedištu, jer ipak Drago je stariji malo od mene, pa sam mu dao tu čast da sjedim naprijed. Ja sam straga imao više prostora, tako da sam ja dobar dio puta i prespavao. Međutim, ono što sam u Zagrebu doživio, to je bilo nevjerovatno. Znači, na svakom koraku te zaustavljaju. Oni koji te prepoznaju, pitaju, ono, zna se šta se dešava, šta se sprema. Mislim, to su jedne stvari koje je teško opisati u par rečenica. Mislim, to je trebalo doživjeti. Ja sam doživio, imao sam tu sreću. Ne samo sreću, nego sam i preponosan na taj događaj. Ponosan sam, recimo, što sam imao priliku da vidim i povratak na Trg bana Jelačića, spomenik. Tako da je to na neki način sve skupa. Pa prvi taj dres, kad uzmemo te male kvadratiće ili kockice, ako nas volu zvati kockastima, kvadratiće, ih je bilo jako, jako puno. Dres je moj u vitrini dolje. I ne ide nikud odatle i to je to. Vezan sam za tu utakmicu na jedan svoj poseban način. A kad uzmemo sveukupni događaj, bilo je razno razne stvari koje su dolazile do toga. Recimo, Asanović je, znamo svi, došao privatnim avionom, morao je otići i vratiti se do ponoći. Znači, najmo reći na neki način na svoju ruku je to napravio. Pa, dolazak u Ulića. Svi smo mi na neki način došli pod nekim, ajmo reći, neću reći teškim okolnostima, ali pokazalo se u tom momentu da je za mene to bio pravi put i pravi ispravan način. Sama priprema, nije bilo velike pripreme, nije bilo vremena za veliku pripremu, nego razgovori, dogovori i obzirom na situaciju, rekao sam već na 14, znači dva vratara, imate koliko? 12 igrača, 10 ih mora u polje, znači to je to. Znamo što je bilo sa, kako se pisalo tada, da su pojedinci
bili sa mladom reprezentacijom ili neki nisu htjeli doći. Apsolutno je to sad nevažno, to je tako kako je bilo, to se odigralo na taj način, utakmica se pobjedila, veličanstveni jedan doživljaj, događaj od početka, prije početka, na poluvremenu i nakon utakmice nije bilo velikog vremena da slavi, ali smo se svi vraćali doma, odnosno u svoje klubove i tako dalje. Ja se sjećam da mi je Skoblar, znači trener Hajduka, rekao nemoj se puno potrošiti, probaj odigrati samo 45 minuta. Međutim, kad si došao gore, kad si vidio da nas je samo 14, nije se moglo birati ko će odigrati 45, 60 ili ne znam nije, ko će odigrati cijelu. Odigrala se cijela utakmica i ja se nisam. Nijedne minute, ni u prvoj, ni u 90. štedio. Odigrao sam utakmicu kao i utakmicu za klub, kao što se treba igrati utakmicu, osobito za reprezentaciju. Da li je izbornik Jerković u toj pripremi, osim nogometa, govorio nešto drugo? Da li vas je morao motivirati, da li vas je morao upozoravati i na ponašanje možda? Ipak je to bio opipljiv trenutak i dosta nezgodan. Pa mislim, koliko se ja sjećam, nije bilo ničega specijalnog tako da bi sad nešto izdvajao. Znači, priprema za utakmicu, znalo se da je to nešto posebno, znalo se da trebaš biti dostojanstven, da trebaš biti na terenu primjer da se ponašamo, da se publika ponaša ili navijači, oni koji su došli, bilo je 30.000 ljudi, mislim, meni se čini da je bilo puno više. Međutim, ništa specijalno što bi ja mogao izdvojiti sad neku anegdotu ili nešto. Jednostavno smo se spremili, pripremili, izašli, odradili. Međutim, kažem, naboj je bio tu. To se osjetilo ne samo na terenu, nego i na tribinama. Protivnik možda nije bio atraktivan. Međutim, nije bila, ajmo reći, pod navodnike neka jaka reprezentacija. Međutim, apsolutno nije bitno. To je reprezentacija koja predstavlja jednu državu i utakmica kao utakmica je završila onako kako smo svi priželjkivali. Jeste li malo proslavili negdje poslije utakmice ili u slačionici, kako je to izgledalo? Pa nije, kažem vam, nije bilo velikog slavlja. Već Aljoša je, ajmo reći, u 60. minuti izašao, već je on, mislim, bio na aerodromu kad se utakmica završila. Tako da nekog specijalnog slavlja nije bilo. Drago Ćelić i ja smo se normalno automobilom ponovo vratili za Split, jer nas je u nedjelju čekala utakmica u Varaždinu sa Osijekom. Znači, 4 dana poslije, 3 dana prije toga smo, ili u subotu, nedjelju prije utakmice za reprezentacije, smo imali derbi sa Dinamom u Zagrebu. Znači, mi smo bili već 3-4 dana prije već u Zagrebu, igrali smo sa Dinamom, da bi se poslije reprezentativnog nastupa vratili u Split i ponovo se vratili preko Zagreba za Varaždin, gdje smo igrali sa Osijekom, jer Hajduk je u to vrijeme bio kažnjen sa 4 utakmice. Zabrane smo dobili, jel, da ne igramo u Splitu na Poljudu. Znači, prva je bila u Varaždinu protiv Osijeka i ja sam tu utakmicu odigrao fenomenalno. Znači, dao sam 2 gola, dobili smo Varaždin 3-0, sve u drugom poluvremenu i tako dalje, tako dalje. Mislim, kažem, nije bilo nekog specijalnog slavlja, međutim, ja sam bar osjećao jedan posebno, jedno zadovoljstvo da se to desilo. Da li ste bili u kontaktu u najboljem redu prije svega, to je bilo. Da li ste bili u bilo kojem kontaktu sa predsjednikom Tuđmanom, da li se on pojavio, da li ste bili razgovarali s njim? Ne. Cijela momčad. Ono što se sjećam, to je da smo kad se prije utakmice smo vidjeli da je došao na tribine, da je bio u počasnoj loži i da normalno intoniranjem himni je, ono što kaže, držao kao i svi mi ruku tamo gdje je, inače držimo dok se svira hrvatska himna. I to je bilo sve. Poslije utakmice normalno otišli smo u ono, hotel, prosjedili malo, ali kažem, već nakon toga je bio brzi povratak doma. Dobro, sada ćemo poslušati jedan poseban prilog, razgovor sa tadašnjim predsjednikom Hrvatskog nogometnog saveza, Mladenom Vedrišem, koji nam je otkrio neke stvari kako je zapravo došlo do te utakmice. Lijep pozdrav, poštovani gledatelji Sport Klub televizije. Nama je danas u goste došao jedan čovjek koji
zaista ima veliko, veliko značenje za hrvatski nogomet. Čovjek koji je bio jedan od najglavnijih aktera odigravanja prve utakmice hrvatske nogometne reprezentacije u povijesti. Mladen Vedriš, tadašnji predsjednik HNS-a i sada čovjek koji je počasni predsjednik HNS-a, profesor na fakultetu. Gospodine Vedriš, lijep pozdrav. Hvala vama na pozivu i na razgovoru na jednu, ja bih rekao, za mene emotivnu, ali sadržajno važnu temu. Je. 30 godina je prošlo od tog velikog trenutka za hrvatski nogomet, od prve utakmice hrvatske nogometne reprezentacije protiv Sjedinjenih Američkih Država. Možete li mi malo reći kako se vi osjećate kao čovjek koji je tada bio na čelu saveza? Prošlo je 30 godina, jeste li ponosni? Vjerujem da jeste. Pa možda da povučem jednu paralelu. Pomislite da danas predsjednik saveza ili savez dobije ponudu da recimo Real Madrid ili Barcelona žele doći igrati u Zagreb, da odigraju dvije prijateljske utakmice. Sigurno da bi to izazvalo jedno uzbuđenje. Pustimo sadašnje okolnosti i koronu, naravno, ali da toga nema, koji bi bio interes enorman. E sad, to bi bio nogometni interes. Vratimo se tada igrati sa reprezentacijom Sjedinjenih Američkih Država. Nije bio samo nogometni interes. Nije bio poglavito nogometni interes, iako je bio. Jer da podsjetimo, Amerikanci su došli na evropsku turneju odigrati nekoliko važnih utakmica u funkciji promocije svjetskog prvenstva koje je bilo ta 94. u njihovoj organizaciji. Oni su bili domaćini. To je znači, ja bih rekao, nogometni dio. Međutim, paralelno, ne zaboravite, ja sam tad bio predsjednik izvršnog vijeća, današnjim rječnikom gradonačelnik grada Zagreba i imati prigodu organizirati takvu utakmicu je ne samo nogometno, nego šire gledano, društveno, politički, kako god hoćete, bio jedan poseban izazov. I sve to stavimo u kontekst vremena. Što je kontekst vremena? Danas vrlo često kod vas ili na drugim medijima, elektronskim, radiju, čujemo sjećanja na tih 30 godina od stvaranja države, gledamo dokumentarne slike, fotografije. Dio nas koji smo to proživjeli se podsjećamo, dio vas koji ste nova generacija upoznajete se sa tom novijom povijesti i sad u taj kontekst ukupnih političkih događanja, dramatičnih, ne zaboravite, događaji su se redali zaista filmskom brzinom. Dan prije je bilo Ban Jelačić, znači vraćanje spomenika Bana Jelačića, bio jedan prekrasan topao dan, ugodna jedna večer. I ta emocija koja je nosila nas kod znači, povratka Bana Jelačića je samo bila, ja bih rekao, prvi čin toga ukupnog događanja, a drugi dan, znači ovo je bio nešto što je za nas u Hrvatskoj sa našom povijesti bilo važno, a ovo je nešto što je imalo implikacije na međunarodnoj sceni. E sad, otkuda da krenemo? Da, ja bih vas pitao, pročitao sam negdje da se prvo misli da SAD želi igrati sa Jugoslavijom. Apsolutno. Što je i logično bilo. Apsolutno. Naime, kad je od našeg menadžera Opačaka, koji je dobio mandat organizacije turneje, preko kolege Tironija došao takav jedan prijedlog i kolege Kolića, ja sam mislio da je za nas već velika stvar da se igra u Zagrebu. Da. Jer, ne zaboravite, nije baš bilo puno utakmica reprezentativnih tadašnje Jugoslavije koje bi se igrale izvan Beograda. Znači, već bi to bio jedan signal jednog drugog raspoloženja, razmišljanja i tako dalje. Međutim, kad sam dobio taksativno odgovor, ne, da oni žele igrati sa reprezentacijom Hrvatske. Kako ste se osjećali? Nestvarno. Da. Nestvarno sam se osjećao jer to morate staviti ponovo u kontekst ukupnih događanja. Znači, u Hrvatskoj, nakon prvih demokratskih izbora, tenzije su bile porasle, očekivanja su bila porasla i tada zapravo hrvatska politika je bila prvenstveno usmjerena na pokušaj mirnog razrješenja situacije, bilo stvaranja konfederacije, znači Saveza Republika, gdje bi centralna vlast bila servis, uvjetno rečeno, država koje čine. A s druge strane, naravno, sve veći je bio pressing, sve veći je bio pritisak koji se iz Beograda, prvenstveno od Miloševića, događao, koji očigledno je mislio da su karte tako podijeljene, da mu kompromis bilo koje vrste nije potreban. I u tom jednom procijepu tih događanja vi imate poziciju igrati utakmicu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ne s bilo kime. Ne bilo s kime, nego znači sa prvom silom na svijetu. U diplomaciji je zabilježena takozvana ping-pong diplomacija. Ali ta ping-pong otvaranje sa Kinom
uz dužno poštovanje svakom sportu, teško možete usporediti značaj i težinu nogometa, interesa ukupne svjetske javnosti sa bilo kojim drugim sportom. Nota bene, jedina nogometna prvenstva ostvaruju veće prihode od olimpijade. Onda znamo šta to znači. No. Ko je bio sve uključen u to? Eto, ako nam možete malo reći vi, naravno Zorislav Srebrić, rekli ste Zorislav Opačak. Srebrić je bio, znači Opačak, Srebrić, bio je tu vrlo aktivan, Duško Grabovac koji je bio glavni tajnik Hrvatskog nogometnog saveza sa jednim međunarodnim iskustvom. Moram reći da je tu Nemer Kolić bio potegao sa još nekolicinom ljudi, Jurom Klarićem i tako dalje, osigurati sponzore, jer mi smo bili siromašan savez, naši prihodi su bili praktički nikakvi. Tako da je trebalo osigurati i financijske uvjete i tu su Jure Klarić, Neven Kolić i još nekolicina ljudi. Mi smo to podijelili na pojedine aktivnosti. Posebna aktivnost je naravno bila vezana uz sigurnosni aspekt utakmice. O tome ćemo nešto kasnije, ali naravno za one nogometni. Znači, razgovarali smo sa Draženom Jerkovićem i Draža je naravno prihvatio biti trener. To je bila velika čast i mi smo smatrali da ta čast upravo i pripada Draženu Jerkoviću, prvo zbog njegovog nogometnog znanja, njegove nogometne povijesti, a i nekako, ja bih rekao, općeg očekivanja javnosti da netko ko je u Hrvatskoj, koji je u tom nogometu itekako prisutan, da se primi tog posla. I sad, sve je to lijepo. Znači, Opačak je dobio mandat američke strane. Američka strana je očigledno u State Departmentu i drugdje razgovarala i dobila je zeleno svjetlo. Naime, velika prva sila svijeta, Amerika, tada, još uvijek i danas, je imala uvijek i plan B. Plan A je bio, naravno, pokušati svim sredstvima, demokratskim i tako dalje, omogućiti restrukturiranje Jugoslavije, učiniti je boljom, drugačijom. Ali ako to ne ide, američka politika je pragmatična i oni su apsolutno htjeli imati prisutnost svoju i u nekakvim novim odnosima snaga i možda uspostaviti načelno već i dobre odnose sa pojedinim državama koje će nastati na tom prostoru. Prema tome, taj signal koji je išao, on je bio kroz nogomet visoko politički. I onda ste vi morali to ipak s ove strane dobiti odobrenje na to. Kako je to bilo? I sad pokušajte zamisliti taj tip razgovora kad dolazite na sjednicu Fudbalskog saveza Jugoslavije u Beogradu, koje su uvijek bile dugotrajne, uvijek je to bilo pitanje legaliteta, pojedinih utakmica, delegiranja, svega onoga što je predstavljao zapravo FSJ u smislu dominacije i želje da pojedinim klubovima, prvenstveno Zvezdi, Partizanu, omogući određeni status privilegirani. Znači, sastanci su po logici stvari trajali dugo. I sad na kraju tog jednog našeg maratonskog sastanka ja sam odlučio po točkom razno dati informaciju. Ja sam smatrao da ne trebam tražiti nikakvo niti odobrenje, jeste niti suglasnost. Jeste li zapravo to mislili ili ste ipak znali da će oni ipak možda imati nekakve druge ideje? Mi smo u Zagrebu, razgovarajući prije u pripremi toga sa nekoliko vrsnih pravnika, bio je tu profesor Hauc, vrhunski jedan pravnik i ustavnog prava, gledali statut. I u statutu je pisalo da smo mi kao Savez Jugoslavije udruženje nacionalnih republičkih saveza i kroz taj statut je također bilo rečeno da imamo određene prerogative vezano i uz međunarodnu scenu. I sad ulazimo do ključne točke. 1956. to je Zorko Srebrić pronašao da je Hrvatska igrala sa Indonezijom. I to je bila poanta. Naime, ja mislim da je trener Indonezije tada bio netko iz Hrvatske ili s ovoga prostora. I taj, nakon što su odigrali sa Jugoslavijom, rekao je, pa dobro, kad smo već tu da ostanemo još koji dan, ajmo odigrati sa Hrvatskom. Prema tome, pravno gledano, mi smo konzumirali to pravo. To je bila točka za koju ste se vi praktički povukli. Apsolutno. Tako, znači, formalno i sadržajno. Formalno je statut, sadržajno, ja sam rekao, gledajte, mi vas informiramo jer je to jedna tradicija koja na ovom prostoru postoji. Malo je možda duže prošlo između te dvije utakmice. Sad možete si misliti izraze njihovih lica dok sam ja to ovako poprilično smireno objašnjavao da je to jedna rutinska stvar u toj atmosferi gdje je benzin bio poliven, a samo je trebalo šibicu baciti. Ne? Ja mislim koliko god je to bilo meni nestvarno, ali sam se ipak kroz mjesec dana priprema pomalo priviknuo na tu ideju da igramo s njima. Pokušajte zamisliti generala Jovu Popovića i ekipu tamo koja je sjedila, da im neko kaže da će Hrvatska u Zagrebu igrati sa Amerikom. Vjerojatno je to za njih izgledalo nešto poput, ja bih rekao, gotovo agresije na njihovo vlasništvo. Izgubljene jedne bitke. Izgubljene u najmanju ruku bitke. Samo da vas pitam onda, da nije bilo te utakmice s Indonezijom,
bi li se onda održala ova utakmica? Vjerojatno bi, ali možda teže malo. Teže malo jer bi mi dalje inzistirali na našem formalnom pravu, ali ne bi bilo da smo imali priliku već da smo to pravo iskoristili. Tako da taj presedan pravno gledano je bio važan. E i sad je onda dolazila druga bitka gdje su ponovo naši pravnici Haus, Duško Grabovac, Zorko komunicirali sa FIFA-om i UEFA-om. Znači njima je trebalo prevesti naš statut, objasniti im tu poziciju, reći im apsolutno taj presedan koji je postojao, jer budimo realni, mi za FIFA i UEFA de facto nismo postojali. Jer sve dokumente, papire i tako dalje koje su FIFA i UEFA dobivali išli su kroz Terazije, kroz Savez u Beogradu, ka Jugoslavije. A zašto FIFA i UEFA? Zato jer mi smo tu, mi smo UEFA, Amerikanci su FIFA. Da. I osim toga, generalno rečeno, FIFA vas mora najprije prihvatiti, a onda nakon toga vas prihvaća UEFA. Ja sam kasnije tu školu dobro prošao tada sa generalnim tajnikom, kasnije predsjednikom FIFA Blatterom. Ne? Kad sam bio na čelu delegacije da se učlanimo u FIFA, ja kažem, evo, mi smo međunarodno priznati, mi smo članica Ujedinjenih nacija i sad smo došli, gotovo sam rekao, baviti tu formalnost da se učlanimo u FIFA. On me pogleda, sjedio je na kraju jednog vrlo dugačkog stola, kaže, znate šta, to je jako lijepo što ste rekli. Međutim, mi smo za razliku od Ujedinjenih nacija ozbiljna organizacija, tako da ne možete samo poslati prijavu, mi moramo vidjeti kakav ste savez, da li imate sve ono što predstavlja organizacijsku strukturu, podmladak, međunarodnu registraciju itd. I mi smo zaista sve to ispunili na tom kongresu, smo bili primljeni, ali sve to skupa vam govorim da razumijete kontekst u kojem se... Koliko je to zapravo bilo teško ostvariti, koliko je faktora bilo u tome, jel da? Tako da zapravo gotovo nestvarno jer smo preskočili znači prag Evrope čak. Znači mi nismo igrali međunarodnu utakmicu s Belgijom, pa ajde sad malo povuci, potegni, ne? I bili smo svjesni koji je tu enorman ulog da znači neće biti ozbiljne svjetske novinske agencije koja neće prenijeti činjenicu da su Amerikanci igrali u Zagrebu, ali, tim redosljedom. Da, ali je li pomoglo što ipak to Amerika bila, što nije možda neka manje poznata i manje jaka država bila u pitanju? Pomoglo je na dva načina. Prvo da je sigurno Amerika koja je izuzetno značajna, a s druge strane i FIFA je bilo stalo da ta promocija američkog prisustva vezano uz to svjetsko prvenstvo, znači da se odigra u jednoj zemlji Srednje Evrope, da se odigra ono što smo mi tvrdili da imamo izuzetno kvalitetnu momčad, iako smo kasnije kuburili da skupimo 14 igrača koji će, ali smo tvrdili da zaista smo dobri. I to je bila jedna moja tvrdnja i kod učlanjivanja u FIFA UEFA kad su pitali zašto bi vas mi primili. Ja kažem jednostavno, mi ćemo doprinijeti kvaliteti, pazite ovo, ja to sad kažem, nakon 30 godina što sam rekao tamo, mi ćemo doprinijeti kvaliteti evropskog i svjetskog nogometa. Gledali su me predsjednik i FIFA i UEFA kao da je još lud čovjek, ne? Međutim, kad smo pobijedili najprije Italiju, pa smo pobijedili Španjolsku na prvom kongresu, bila je čestitka, kaže, zaista ste vrijedni da smo vam otvorili vrata. E, to je bio taj kontekst u kojem se to događalo. Sad se vratimo na početak razgovora, sigurnost. Sigurnost, tako je. To je, znamo što se dogodilo te iste godine. Sa Zvezdom na toj utakmici, gdje ja moram reći, mi nismo bili očekivali provokaciju te vrste, međutim, dogodila se i to je bilo nešto što se dogodilo. Tako da, moji razgovori tada sa predsjednikom Republike koji je rekao, vi ste nogometna organizacija, vi tu vodite sav taj posao, međutim, znajte, država ono što može, stat će iza vas. I tada je govorio kao državnik i predsjednik države, a ne navijač reprezentacije. Koliko je zapravo pokojni predsjednik Tuđman doprinio tome? Pa ja bih rekao indirektno puno. Znači, nije se on miješao niti u naše kompetencije, niti u organizaciju utakmice, financijski gledano, igrački i ovo ono, ali nam je otvorio svu moguću potporu kroz ono što mora pružiti država sa aspekta sigurnosti. Znači, Ministarstvo vanjskih poslova, sve moguće službe. Mi smo se bojali provokacija. Znači, dobro smo gledali ko ulazi u Hrvatsku i Zagrebu to vrijeme. I hvala Bogu, sve je prošlo besprijekorno. Nije bilo nikakvih problema? Nikakvih. Čak i evo nije bilo niti. Ja mislim iz dva razloga. Prvo, zato druga strana ipak je shvatila rizik da tada pa kosti ne nama, nego Amerikancima. Tako. To bi jedan utek koji je bio na našoj strani. To je bio na našoj strani, a s druge strane mi smo zaista pokazali da možemo vladati situacijom i to smo napravili. Iako trezveno gledano, iz te lože gdje sam bio domaćin predsjedniku države, sam rekao, znate šta predsjedniče, kad vi radite prijem u Banskim dvorima ili negdje drugdje, onda ste vi domaćin. Ali ovdje je dužno poštovanje, sam ja domaćin i on se uvijek smijao tome, rekao, kaže, čak si ti prije mene izabran, ja sam bio postao prije predsjednik saveza. No, uglavnom, ta jedna sigurnost koju smo ostvarili je bilo nešto važno, zamislite,
pun stadion, ta atmosfera da se nešto desilo, koliko bi to bilo neugodno odjeknulo. Znači, sve su svjetske agencije prenijele i sliku i rezultate izjava igrača, Amerikanca koji su se izuzetno ugodno u Zagrebu i Hrvatskoj osjećali. Bilo je jedno sunčano popodne, tako da je utakmica završila ne samo za nas rezultatski simpatično, nego sa svim porukama koje su bile izuzetno, izuzetno važno. Puno lakše je bilo nakon toga razgovarati i nakon, naravno, međunarodnog priznanja i oko ulaska u FIFA, UEFA. Bilo je to veliko ohrabrenje klubovima, jer ne zaboravite da sam ja na čelu Saveza prvi predložio da izađemo iz lige tada, jer su uvjeti igre postali nemogući putovati u Niš ili negdje drugdje na gostovanje. Tako da je nogomet zapravo krčio put i ponašanju drugih saveza u drugim sportovima, a itekako je bio preteča i političkog raspleta koji se desio na ovoj sceni. Je. Idemo malo na igračku stranu te utakmice. Koliko je teško bilo skupiti igrače? Nekoliko onih najboljih nije igralo za Hrvatsku, ali bili su tu Vatreni, Ladić i Asanović. Znamo da je gospodin Cvjetković isto također strijelac bio sa Asanovićem. Kako je bilo skupiti tu ekipu? Pa, žao mi je da... Jeste li vi sudjelovali u tom? Ne, nisam, jer sam to prepustio sve stručnom stožeru i Draženu Jerkoviću, jer morate paziti na prag vaših kompetencija. Meni može jedan igrač biti više simpatičan ili manje, ali to mogu reći nakon utakmice kako je ko igra, ali šta, ovo je apsolutno puna autonomija, je to bila prvenstveno Draženu Jerkoviću. Naravno, čestitam, Srebrić je tu bio vrlo prisutan, jer Srebrić je bio taj koji je morao ispregovarati kondicije dolazaka tih igrača. Duško je bio kao glavni tajnik saveza koji je morao osigurati papire, dokumentaciju i tako dalje. Tako da, objektivno gledano, nekolicina igrača ili logistički ili zbog oklijevanja njihovih klubova nije mogla biti nazočna, ali ovi koji su bili, borili su se ono što bi se reklo zbilja kao u profesionalnoj utakmici Lige prvaka. Moj komentar sa današnjeg aspekta, imati i 14, to znači da imate golmana u rezervi i da ovu dvojicu promijenite. Danas je to prva pola sata, utakmice promijene dvojica, vidjeli ste neki dan, i onda ide dalje. Tako da, veseli me da utakmica, znači, nije bila politička ili paradna, ona je bila prava, jedna dobra nogometna utakmica. Koliko je to zapravo značilo pokojnom predsjedniku Tuđmanu? Znamo koliko je volio nogomet, reprezentaciju Dinamo ili Kroaciju, kako god želimo reći. Koliko je on bio ponosan nakon te utakmice, zato jer je sve dobro prošlo, jer smo pobijedili, jer se uopće ta utakmica odigrala? Pa ja bih rekao da kad bi sad njega pitali, teško bi on sam mogao reći da li mu je više srce zaigralo da vidi hrvatski dres, reprezentaciju na terenu da igra sa Amerikancima, što je nestvarno, znači potpuno nogometno, ili glava, razum, koji je dobio kao državnik jedan izuzetan signal za koji, vjerujte mi, u političkim razgovorima bi gotovo bilo teže doći. Ja sam bio, kažem tada, sa još nekolicinom kolega predsjednika izvršnih vijeća, jedanput gost na večeri tadašnjeg američkog veleposlanika, baš negdje u to vrijeme kad su ti događaji eskalirali, pritisak iz Beograda i tako dalje. I na naše pitanje, njegovo pitanje je bilo što mi radimo da u slučaju ratnog sukoba osiguramo redovito življenje u gradovima, urbana struktura, mogućnost napada na infrastrukturu. Mi smo rekli da evo, poduzimamo, znači, osnivanje narodne zaštite, zaštita objekata i tako dalje i šta možemo. Ali sam onda postavio kontrapitanje. Kažem, a dobro, uz dužno poštovanje, što je razmišljanje vaše zemlje, što će učiniti da taj konflikt spriječi? Ne? On kaže, znate, u ovoj fazi mi razmišljamo, ukoliko bi takav zaista konflikt počeo, da uvedemo sankcije kojima bi tu drugu stranu blokirali. Ja kažem, uz dužno poštovanje, sankcije sigurno djeluju na dugi rok, ali bojim se da na dugi rok nas nema. I tad sam shvatio još više da zapravo mi ćemo dobiti političku potporu, ali ukoliko sami nešto učinimo. I to sami nešto učinimo, vrlo brzo je počeo taj rat i hvala Bogu, s vami smo se organizirali. Yes. Tako da, ovaj korak je zapravo išao korak, što sam rekao na početku, više u smislu one jedne paralelne razmišljanja američke diplomacije, što će biti dan poslije u odnosu na to aktuelno stanje. Yeah. Kako su igrači imali impresije kada su saznali uopće da će igrati tu utakmicu? Jeste li možda bili u kontaktu s nekim, naravno, prije te utakmice? Jesu li bili uzbuđeni, sretni? Što? Nisu mogli vjerovati. Kako je to osjećaj, da? Pa ja bih rekao sad, bez da idemo u pojedinim imenima, kad sam s dvoje troje razgovarao, nisu mogli vjerovati da će strčati na teren u hrvatskom dresu i da će s druge strane igrati s Amerikancima. Tako da, ali ja bih rekao da je tu Draža učinio izuzetno puno da ih osokoli, da kaže
da je to moment koji se u životu ne događa tako često, jer pazite, nije lako. Znači, vi ne stvarate koncepciju igre, pa prema koncepciji igre tražite igrače. Vi imate određeni broj imena i sad morate za njih pronaći u tom puzzlu nogometnom najbolji odnos koji će omogućiti, evo pogledajte danas situaciju gdje jedan širok krug igrača koji potencijalno preko 40 ih je prodefiliralo kroz tu reprezentaciju, koliko je to teško pronaći dobitnu kombinaciju. Vratio bih se samo kratko na izbornika. Dražen Jerković je bio izbornik. Puno se pričalo o tome zašto Čiro nije bio. Dali ste intervju, rekli ste da je bio van države pa je bilo nekako logičnije gospodina Jerkovića. Nekoliko godina poslije je Čiro zasio na klupu reprezentacije. Je li to samo bilo zbog toga i sami ste spomenuli jer je ipak Jerković bio u Hrvatskoj i poznavao je više te prilike, tu situaciju? Pa ja bih rekao da ono što sam spomenuo u tom intervju, apsolutno je Jerković bio prvi izbor. Sigurno da bi tu još bilo nekoliko kvalitetnih ljudi koji bi to mogli raditi. Ja mislim Stanko Poklepović bi isto tada bio, tu je bio Ivić, znači bilo je koji je kasnije postao trener. Tako da apsolutno ono što sam tada rekao, taj krug je negdje bio oko tih imena se kretao iz razno raznih razloga. Čiro ima jednu izuzetnu reputaciju koja je vezana s prvenstvo 82. godine, ali onda nakon toga jedno vrijeme bio izbivao. Tako da apsolutno Dražen Jerković je bio konsenzusom prvi izbor. Da, jasno. Idemo malo na trenutnu situaciju. Utakmica prije 30 godina se odigrala na Maksimirskom stadionu. Taj Maksimirski stadion ne izgleda puno bolje nego, puno bolje sada nego tada. Kako vi to komentirate? Puno se to aktualno govori o tome da bi se trebalo to srušiti, da je neugledan, da je ružan, istočna tribina nije uporabljiva. Koliko vi znate o tome? Ipak ste i vi dalje u nogometu, počasni predsjednik, ipak ste u dobrim odnosima sa ljudima iz Dinama. Član sam skupštine. Tako je, član skupštine. Kako vi to komentirate? Ajmo direktno, bez da okolišamo. Taj stadion danas izgleda znatno lošije nego što je onda izgledao. Jeste me ispravili, da. Jer je to jedno djelo arhitektonsko bilo od profesora Turine, bio je konzistentan taj stadion. Bio je smišljeno napravljen. Sjever je bio relativno otvoren jer je to jedno prozračivanje koje je vezano uz Maksimirsku šumu koje svači stvara jedan ambijent i sve skupa. Ozračje i fiziološko drugačije. Sve ove dogradnje, nažalost, nisu pomagale stadionu, nego su kvarile estetski i funkcionalni izgled. Zašto je to bilo tako? Ostavimo nekoj povijesti koja će to suditi. Danas. Danas je to potrebno potaracati. Što ono bi se reklo, srušiti. Ne zaboravite, potres je učinio svoje. Južna tribina je jednim dijelom upitna, istočna tribina. Promijenio se potpuno standard građenja, sigurnosti koji se zahtijeva. Znači, s aspekta sigurnosnog stadion je suspektan. S aspekta funkcionalnoga, to je prošlo svršeno vrijeme. Danas stadioni, recimo uzmite Allianz Arenu, negdje je bila potrošnja, odnosno kupnja ulaznice i pive negdje oko 20 eura prosječnog gledatelja. Danas je 70 prema 100 eura. Dođe, provede tamo popodne, kupi dres, suvenire i tako dalje. Znači ekonomski gledano, a neću govoriti društveno, sigurnosno gledano. Dolazi se sa malom djecom i tako dalje. Stadion bi se isplatio sigurno. Sigurno. Prema tome stadion je potrebno porušiti, ali ne stati na pola puta. Čitavu onu parcelu Svetica, čitavu onu česticu je bitno usmjeriti prema nogometu, znači da se paralelno napravi garaža, da se riješi promet i da se napravi kampus. Jer ukoliko vi nemate mogućnosti da imate kampus za reprezentaciju i za Dinamo, mjesto gdje će odgajati i stvarati igrače, to je po prilici kao da ste dotjerali auto kome ste stavili kotače od bicikla. Možda to dobro izgleda, ali ne funkcionira. A istovremeno, poštujući atletičare, u SAU ima itekako prostora koji su primjereniji za ono što predstavlja interes atletike, za pojedine ranjive skupine itd. Isto treba pripremiti se. Vi imate u onom dijelu iza stadiona prema Krašu isto tako prostora koji je slobodan. Znači, za to je potrebno planirati, kao što je ovo zadnjih 50 ili 70 godina sad već prošlo od toga trenutka, i mi sada što radimo, moramo planirati barem za idućih 30 godina. Tako da, nova infrastruktura gdje se treba podijeliti troškove. Po mom sudu, država sa vojnom inženjerijom može apsolutno biti uklopljena da ukloni taj stadion. Dio građevinskog materijala se može iskoristiti kod izgradnje prometnica, nasipa itd. Znači, i tu kružna ekonomija postoji.
to napraviti, nakon toga napraviti jedan dobar projekt i podijeliti troškove. Jedan dio komunalne infrastrukture, garaža i tako dalje, što će stalno biti u funkciji interesa grada. I to sigurno grad ima rezona financirati. A Dinamo je ne jednu dao inicijativu da je spreman sudjelovati sa 50, 60 ili 70% u izgradnji stadiona. Možda dvije trećine, trećinu država, jer ako će to biti nacionalni stadion, logično je da ga pomogne. Ja generalno mislim da Hrvatska mora imati dva nacionalna stadiona, jedan na kontinentu, to je Zagreb, a drugi je apsolutno Poljud koji predstavlja biser evropske arhitekture, mora se urediti, dotjerati. I onda Hrvatska sa značenjem u nogometu, sa interesom za nogomet i poslovno gledano ima dva objekta s kojima na evropskoj sceni može se podičiti. Slažem se. Dotaknuli ste se kratko o Kampa. Kao počasni predsjednik HNS-a, kao bivši predsjednik, kao čovjek koji zna puno o nogometu i vjerojatno je u kontaktu sa puno ljudi iz HNS-a, kako to da nije došlo do tog Kampa? Je li to veliki neuspjeh Hrvatskog nogometnog saveza? Ok, veliki dio novca se potrošio, novca od UEFA se potrošio na terene koji su jako pomogli kvaliteti prve HNL, ali ipak taj nogometni Kamp jako nedostaje svjetskim doprvacima. Da, jer se zapravo nije niti u jednom trenutku čvrsto odlučilo gdje ga ima smisla sagraditi. A ko je tu kriv? Podijeljena odgovornost. Imate tri partnera. Hrvatski nogometni savez, grad Zagreb i državu. Prema tome, ukoliko ta tri partnera ne sjednu za stol i ne krenu, suđujem se neskodom reći ovom idejom o kojem ja sam vam ovdje rekao, sve ostalo je kompliciranije. Znači, ukoliko to izmjestite, idete prema blatu sa izgradnjom stadiona, Kampa i tako dalje, šta ćete s ovom infrastrukturom u gradu? Pa ko će taj stadion održavati? Da li ćete to potaracati pa tu izgraditi još desetak stambenih zgrada? Pa tu su pluća grada. S druge strane je Maksimir, znači jedna rekreacijska zona. S treće strane je agronomski fakultet gdje isto tako može se vidjeti koji sutra dolaze rekreacijski sadržaji. Prema tome, ono što nedostaje u Zagrebu to je urbano planiranje današnjeg vremena za budućnost. Tako da kad govorim o tome, možda je čak dobro da se to nije dogodilo. Znate da je bilo određenih ideja da se napravi na Sveticama jedan kamp, ali suženog prostornog obuhvata. To nije dobro. Što to znači? To je značilo da se jedan dio, da se podijeli ona parcela Svetica, da se samo na onom jednom dijelu koji je recimo usmjeren više prema Zvonimirovoj sagradi kamp, a da drugi dio opet ostaje za neke druge namjene. Tu kompromisa nema. Treba kompletan kamp. Kompletan kamp. Vi morate imati pomoćna igrališta za generacije mlade koje igraju. Znači, nema kompromisa. To je, ne može vama neko reći da će vam dati jedan lijepi stan, ali da će vam samo popoloviti dnevni boravak i u taj dnevni boravak po sredini staviti frižidera, sve ostalo je potpuno slobodno za vas. Tada je zapravo stan funkcionalno potpuno poremećen. Znači, ta markica, urbanistički gledano, morala bi biti usmjerena ako se zaklinjemo u taj nogomet. Ako kažemo da je on nacionalna vrijednost ne samo emotivno, nego koliko znači za promociju države, onda učinimo nešto konkretno u ovom trokutu. Hoće li pomoći ti vapa i naših reprezentativaca, našeg izbornika, ta slika koja odlazi u svijet, čuli smo što je švedski izbornik govorio, što su Francuzi govorili, hoće li to pomoći da se ljudi koji su bitni za tu situaciju napokon sastanu i da napokon dobijemo taj stadion? To vam je nešto poput Sizifovog posla. Ne broji se koliko puta je taj kamen vam se skotrljao natrag na vaše noge, nego ga morate još jednom i jednom dignuti i ja se duboko nadam da će onda preći na drugu stranu. Kako gledate na sadašnje vodstvo HNS-a? Mnogi ljudi baš ne odobravaju Davora Šukera, možda je to ispravno, možda nije. Hrvatski nogometni savez je u jednoj zavidnoj situaciji s obzirom kakve rezultate hrvatska reprezentacija radi. Kakvu bi vi ocjenu dali vodstvu u posljednjih nekoliko godina i kako vidite budućnost HNS-a? Pa budućnost počinjemo od one strane koja je financijska. Je izuzetno važna da svaki put na kvalifikacijama za svjetsko ili europsko prvenstvo uspijemo ući u finalno natjecanje. Nešto slično kao što je Dinamo važna Liga prvaka ili Europska liga, je danas nogomet uz emociju je krupan posao. I ukoliko nemate financijsku podlogu i potporu, vrlo brzo postajete amateri. Pogledajte u kojoj mjeri recimo mađarski nogomet se diže jer se ulaže u njega enormno. Pogledajte čak investiciju u Osijek koja je preporodila Osijek. To je prvo. Drugo, možda je malo jedna pojednostavljena situacija da je savez jednako predsjednik.
Davor Šuker izvanredno dobro predstavlja na međunarodnoj sceni, nogometnim krugovima, ono što se kaže hrvatski nogomet. Međutim, onaj stroj, mašinerija koja predstavlja Hrvatski nogometni savez, to je tada deseci ljudi koji ovdje rade svaki na svom segmentu posla. Pa sami ste spomenuli od uređenja igrališta, vidite da regularnost natjecanja više nije u pitanju, vidite da se potiču selekcije mladih i tako dalje. Znači, uvijek može biti bolje, ali to je ono što kažu Amerikanci, to je the first best. Ali u životu iz uvijek nekog razloga život funkcionira pragmatično po logici the second best. Znači da u jednom čovjeku pronađete onoga koji će biti predsjednik uprave i izvršni direktor. Ne? Teško je takvog čovjeka pronaći i ja bih rekao da ovo što je sada, možda više ti repovi koji se vuku, to su repovi koji se vuku iz prošloga vremena, koji su govorili možda o jednoj specifičnoj poziciji jednog kluba u savezu i to se onda znalo. Međutim, čini mi se da je danas ta ravnoteža u velikoj mjeri ostvarena, ali kao što vidimo, neke sjene prošlosti ostaju i po mom sudu najveći izazov je za savez da ta relacija sjevera-juga postane natjecateljska, a ne ratnička. Slažem se, eto, dobro ste rekli. Morat ćemo privesti ovu emisiju kraju. Bilo je, recimo kratko, ali bilo je sadržajno. Poštovani gledatelji, bio je to Mladen Vedriš, čovjek koji je bio u jako bitnoj poziciji prije 30 godina kada je Hrvatska odigrala prvu službenu utakmicu, odnosno prvu prijateljsku utakmicu u povijesti protiv Sjedinjenih Američkih Država. Ispričao nam je kako se to sve izdogađalo i vjerujem da ćete biti zadovoljni nakon što pogledate ovu emisiju. Lijep pozdrav. Poslušali smo eto prilog i razgovor sa Mladenom Vedrišem. Recite mi, drugi dan, jeste pogledali novine, jeste kupili sportske, Slobodnu Dalmaciju i sve, kako je to izgledalo tim trenucima za ove možda mlađe koji se toga ne sjećaju? Ha, sigurno. I sportske i Slobodna, odnosno ono što je bilo dostupno tog momenta, to je i dan danas negdje tu pored mene u mojim, ajmo reći, stvarima koje su posebne u mojoj nogometnoj karijeri, koje stoje kao uspomena na neke stvari, ti isjeci iz novina i tako dalje i tako dalje. Tako ne. Bilo je lijepo pročitati sve ukupno i doživljaje koje nisi mogao na terenu doživjeti. Kako je onda slijedio dalje vaš put? Zbog ozljede niste mogli igrati drugu utakmicu, ali tako? Tako je. Znači, na zadnjoj utakmici polusezone u Rijeci nisam mogao. Znači, tjedan dana prije te utakmice sam ozlijedio zadnju ložu. I sad druga utakmica, odnosno drugi nastup moj je bio protiv Slovenije. To je jedna malo priča koja je već vezana za Hajduk, odnosno događanja, odnosno sva ta previranja koja se nastavila, odnosno bila u to vrijeme. Recimo, ja poziv nisam uopće dobio iz kluba, nego sam pročitao sportske novosti i vidio sam da sam pozvan za tu utakmicu. I onda sam otišao na kat, gore u kancelariju i pitao sam tajnicu da mi kaže da li je došao poziv. Ona je rekla da i iz kafeta, odnosno iz ladice ga izvukla i rekla, pa ja govorim, gdje je problem, ne znam koji je razlog, šta je. Onda sam pošao do Vedrana Rožića u kancelariju, rekao sam zbog čega ovo, za čemu ovo vodi. I da skratim priču, svojim novcima sam uzeo kartu i otišao za Zagreb i poslije toga smo pošli za Mursku Sobotu i odigrali tu utakmicu protiv Slovenije. Međutim, ja sam davno, 81. godine već, to sam sa gospodinom Srebrićom baš komentirao na ispraćaju pokojnog Sizgoreja. No, sam igrao za hrvatsku reprezentaciju 81. godine, znači isto neslužbena utakmica gdje smo išli u Austriju. Ja sam rekao da je bila Koruška sa reprezentacijom, međutim nije Koruška i sad, iskreno nam kad budem, ne znam kako se, koji je to dio Austrije bio, ali smo odigrali. Sjećam se da je bio Ištvanić, sjećam se da je bio pokojni Hadžić od ovih koji su bili i na toj utakmici 81. godine. Dobro, zanima me malo nastavak puta u tim vatrenima. Znači, pročitao sam negdje da je Tomislav Židak, naš cijenjeni kolega,
koji nažalost više ga nema s nama, ali nikad ga naravno nećemo zaboraviti, sve te njegove tekstove. Bio je kod vas, radio razgovor, to je bilo 1995. Što je točno razlog da niste kasnije igrali za reprezentaciju na početku tih godina, s obzirom da ste bili u punoj snazi, da ste igrali odlično u Njemačkoj? Pa ja ću se vratiti na tu 91. Znači, sve je razlog moj odlazak iz Hajduka. Znači, ja sam iz Hajduka otišao 15.9.91. Znači, sad ne bih želio pričati tu priču. Ona je ispričana, odnosno ispričat će se nanovo u narednim danima. Jednostavno, moj odlazak iz Hajduka je razlog svemu tome, odnosno situacija u državi i svemu tome što se dešavalo poslije. Ja znam da sam imao razno raznih, ja bih rekao, neću reći pridjeva s kojim sam bio čašćavan i tako dalje. Međutim, sve je to iza mene. Međutim, ja ću se vratiti na tu 95. Znači, vaš pokojni kolega Židak je bio skupa sa Zdravkom Mamićom i mi smo se nakon utakmice Fortune, za koju sam ja tada igrao, gdje sam odigrao fenomenalno tu utakmicu, našli smo se, slučajno smo se našli kod prijatelja zajedničkog, tako da kažem, gdje smo mi imali običaj igrati na Buče. I Zdravko Mamić, naš zajednički prijatelj Čano Zelić, koji je tad bio u Njemačkoj, i gospodin Židak smo poslije utakmice se našli tamo, družili se, i tada je gospodin Židak meni rekao: pa čekaj malo, odigrao si danas fenomenalnu utakmicu, ja mislim da sam čak postigao izvoditak, dobili smo 2-0 i tako dalje. Govorio meni: ovi traže lijevog bočnog, a govori, ti si tu. A par mjeseci prije toga sam bio proglašen najboljim liberom, znači na polusezoni u Njemačkoj. I tako je krenula ta priča. Znači, Židak Tomo je to inicirao, potencirao, napisao se intervju moj. Međutim, i taj intervju, ja sam se dotakao određenih ljudi u Hajduku. Čak sam se sa Čirom i čuo u dva navrata. Znači, pokušavao sam ga dobiti, odnosno dobio sam ga u Hajduka, odnosno preko Hajduka sam dobio broj telefona u Dalmaciji. Da skratim priču, čuli smo se. Ja sam rekao: molio bih vas samo sve ovo što se dešavalo prošlosti, ne bih želio da se ponovno ponovi. Ako računate na mene, ja sam spreman. Ja sam već bio riješio sa klubom da će me klub pustiti, jer nisam imao ugovor tada, jer to mora tako biti, da imam normalnu slobodu, bez obzira na reprezentativnu stanku i tako dalje. I oni su bili, dapače, bili sretni da bi mogu pustiti, međutim, taj poziv nije došao. Jer, koliko informaciju imam i dobio sam je poslije od gospodina novinara Zdravka Rejića, da i neki moji bivši suigrači nisu bili za to. To su bila takva vremena, nažalost, i ja sam takav tip koji, ono se kaže, nije nametljiv. Radim svoj posao, sad trenerski posao radim najbolje što mogu, kad ga radim, kad sam zaposlen. Nisam od onih koji se, ja ću reći, uvlače, nego iskren, pošten i neću reći jednosmjeran, ali to je to, to je moj život, to je moj rad, to je moj posao, ono što radim, kako sam igrao, tako se ponašam i kao trener. Sve što pričam, pričam na terenu, ne volim pričati, recimo, sa strane. Nisam od onih koji se, reći ću tako, voli prezentirati na razno razne načine. Nego sam, neću reći, ni samozatajan ili tih, ali čovjek sa stavom. Znači, nisam od onih koji će, na neki način, koji će platiti članak i tako dalje i tako dalje. Znamo sve kako se to danas ili u prošlosti radi. Možda bi to mogli i ovako postaviti. Klub čine ljudi, posebno oni koji ga vode. I oni su zaduženi da klub funkcionira. I oni su uspješni ili neuspješni. Znači, ono što je Hajduk imao desetljećima, imao je jako vodstvo, imao je
i taj klub. Uvijek se vraćam na tu 70. generaciju i sa Kiriginom i sa dobrim trenerom, sa igračima iz svog bazena, sa par igrača koji su se brzo uklopili i zapravo si imao tu domaću momčad. Ista stvar je i kod Osijeka. Ipak se zna gazda. Došao je neki čovjek, stavio je neke novce, izgradit će stadion, doveo je trenera koji nije jeftin i Osijek vjerojatno želi biti prvak Hrvatske. To je mu vjerojatno plan. Ne bi Bjelica došao da je drugčije. Znači, to je, ja mislim, jedini recept i za Hajduk. Znači, tu treba pronaći dobre, kvalitetne sportske radnike koji će napraviti klub i koji će ga odvesti tamo gdje bi on trebao biti. Pa, sad, ja ću sad opet, ili možda bolje da se ne vjerujem Hajduka, jer na neki način neću reći da sam razočaren ili ogorčen, ali jednostavno ne mogu shvatiti i prihvatiti da su bivši igrači svi nepoželjni. Ili dobar dio je nepoželjan. Evo sad je trenutno Boro Primorac na funkciji šefa omladinske škole. Međutim, i tu teško ima nekih pomaka ili promjena. Ja ih bar nisam vidio, nisam ih doživio. U razgovorima sa prijateljima, bivšim svojim igračima, sa navijačima, znači sa onima koji vole klub na drugi način, koji ne gledaju te stvari kao možda mi koji smo nekad igrali ili koji smo involvirani u taj trenerski poziv, pa vidiš neke stvari drugačije. Ali ja ne vidim prostor za brzi, ajmo reći, oporavak ili napredak. Ja ga ne vidim. Nažalost, morat će se desiti. Ok, imamo Barcelonu koja je na istom principu. Imamo, ja sam recimo moj diplomski rad radio u Borussiji Dortmund. Vrlo dobro sam upoznat sa njihovim načinom rada. I u vrijeme, to je bilo još i vrijeme Klopa kad sam bio gore. Mislim, imate puno primjera. Puno primjera i u susjedstvu, pa čak imamo, recimo, ja ću se opet vratiti na taj period Bjelice. Ne govorim ja sad da je Bjelica Superman ili nešto presto, nego čovjek je radio svoj posao, tražio odlađene ovlasti, tražio da radi određene stvari koje je njegov dio posla, da ga prate ostali su ga pratili kad je bilo sve ok, došlo je do toga što se napravilo, da je Dinamo poslije pustih godina preživio ili prezimio u Europi. A da ne govorimo o nastupima i određenim utakmicama koje su odigrane. Koje su na ponos ne samo Dinama, nego svih navijača, svih bez obzira za koji klub mu je pri srcu. Moraš biti jasan bio ponosan na utakmice koje sam gledao. Jer ipak, kad se sjetimo da je Dinamo bio ono, ili naši klubovi su poslije prolaska kola ili dva kvalifikacije ili bilo čega, već bi bilo ono, na pladanj mezica, kako bi se reklo, i po par komada bi se znalo desiti, ideš dalje i čekaš sljedeću godinu da bi opet napravio taj neki iskorak sa jednom ili dvije utakmice u kvalifikacijama, da ih prođeš, a da ne govorimo, grupna faza je bila, neću reći, ne znam šta da kažem, šta je to bilo. Međutim, kažem, kod nas je sve to bez pravog gazde, kako ste rekli. Mislim da bez pravog gazde nema. Može biti grupa, ali ta grupa isto kad vodi mora biti prava, mora biti, ja ću reći sportski, da ne kažem nogometna. Ako već govorimo o nogometu, znači bilo kojem sportu, moraš biti involviran u sport, imati ili poznavati metodologiju određenu da bi mogao upravljati ili voditi. Ili ako već vodiš klub, onda ga moraš voditi, a naći ljude koji će ti raditi druge poslove, da li oni bili stručni, da li imali znanje ili neznanje ili bilo što, ali moraju biti ljudi istruki. To je to. Dajte ekonomisti da radi ekonomske stare, marketing i ostale stvari, daj da radi čovjek. Ne može, ja ga ne mogu raditi. Ali mi daj neke stvari koje mogu. Ako sam dobar, tu sam, ako nisam dobar, idem. Doviđenja. To je takav je trenerski poziv i gotovo. Tu nema puno priče, nema puno filozofije. Rezultat je sve. Završit ćemo ovaj podcast i ovaj naš razgovor. Lijepo je bilo prisjetiti se. Posebno mi je zadovoljstvo i bilo mi je ugodno razgovarati s jednim od onih sportaša koji su sve napravili sami, oni koji su dali i srce i igrali pod opasnim uvjetima i doista svoj
svih 14 igrača su zapravo naši heroji i trebali bi takvi i biti, kao i svi poslije mladići koji su dolazili u našu reprezentaciju. Nadam se da ste i vi uživali u ovom razgovoru i to bi bilo to. Evo, ja bih samo iskoristio ovu priliku da se zahvalim navijačima iz mog rodnog grada Novog Travnika koji su mi napravili mural. Ajmo reći, sjećanje na moju, dolazim od ili iz Novog Travnika. I ja im se ovom prilikom zahvaljujem i nadam se da ću u dogledno vrijeme doći gore da ga, ajmo reći, svečano otvorimo. Da li će to biti na moj rođendan 17. siječnja ili će biti na rođendan Hajduka, to ćemo se još dogovoriti. Isto se zahvaljujem vama na pozivu i sudjelovanju u vašoj emisiji. Bilo mi se drago prisjetiti ponovno nakon 30 godina, od sutra je točno 30 godina. Krivo mi je, žao mi je što HNS nije ništa poduzeo ili napravio na sutrašnji dan, jer bez obzira na koronu mislim da se moglo nešto napraviti. Ili se bar moglo napraviti prekjučer da su nas pozvali na tu utakmicu, ili kad su mogli gosti u studiju Nove biti Robert Jarni i Bilić kao su komentatori, mislim da nije problem doći do Zagreba, da se moglo ipak nešto napraviti, ali dobro, šta je tu je, recimo da je to do korone i neka ostane tako. Hvala vam puno i lijepa pozdrav. Hvala vama i pozdrav vama i svim gledateljima.